Hvala što ste došli danas ovdje u Dom sportova gdje obilježavamo početak radova na njegovoj obnovi nakon puno godina najava. Riječ dajem gradonačelniku Tomislavu Tomaševiću. Evo, dobar dan, hvala što ste došli na ovu konferenciju za medije. Zdravim da odmah kao naši suradnici ustanova na pravim sportskom objektu gospođu Končinu Panković. Znate da Dom sportova kao i drugim sportskim objektima, kao što su bazeni koji će biti uspuno svi danas besplatni i za ovaj vikend upravlja ustanova za upravljanje sportskim objektima, da te sportske objekte koriste brojni sportski klubovi u gradu Zagrebu, ali isto tako i građani, i rekreativci itd. I evo, meni je doista drago, jako sam sretan da je ovo još jedan od projekata 20, takozvanih, kako ih mi zovemo, to jest projekti koji se 20 godina najavljuju, ali se nikada do sada nisu realizirali i to mi je najslađe kada neke stvari koje su obećavane desetljećima, upravo smo mi ti koji ih na kraju realiziramo i tako je reći isto i o konstrukcijskoj obnovi Doma sportova. Naime, o obnovi Doma sportova se govori, nema veze, mogu i bez, mislim da mi se čuje dobro. Znači, o obnovi Doma sportova se govori barem 20 godina, radi se o građevini koja je jedna od najbitnijih sportskih objekata u Hrvatskoj, zapravo najmultifunkcionalnija sportska građevina u cijeloj državi. I ona je otvorena, počela se radom negdje početkom 70. godina, to znači da 50 godina nije bilo prave obnove ovog objekta. Tako da evo, sada imamo i završili sve javne nabave, imamo projekt, imamo nekoliko faza kako će ići obnova i moram reći da će ovo biti jedna od najkompleksnijih građevinskih zahvata u cijeloj državi. Imamo jako, jako kompleksnu krovnu konstrukciju, tako da će ovi građevinski radovi biti vrlo komplicirani i vjerujem da će sve proći kako treba. I evo, još malo podataka o samoj investiciji. Radi se o investiciji od 30 milijuna eura, koja će za sada, kako stvari stoje, biti u potpunosti financirana iz gradskog proračuna. Zašto iz gradskog proračuna? Zato što, iako se o ovom objektu govorilo posebice iz perspektive krova, da ga se treba obnoviti još, kažem, prema lokaciji 2011. godine, to se nije dogodilo, a kada se dogodio potres, onda ga je do kraja dokrajčio. I od tada je velika dvorana, jedinica, zatvorena. Tako da smo trebali pronaći novac i našli smo ga i evo, drago mi je da idemo u to. Očekujemo ovu prvu fazu da će trajati 18 mjeseci. Ta prva faza će obuhvatiti konstrukcijsku obnovu, tri dvorane, to su jedinica, trojka i četvorka, mi se trenutno u trojci. Ići ćemo pogledati i dvoranu 1, znači ledenu dvoranu, najveću dvoranu koja će biti najveći dio zahvata u ovoj prvoj fazi. Dinamički svijet radova još uvijek će se dogovarati na samom gradilištu, ali biti ono što je ključno je konstruktivno obnova dvorane, znači sva ojačanja koja budu trebalo, skidanje starih krova, stavljanje novih nosača, novog krova. A redosljed radova će praktički definirati na izvođaču. A kojiš kako je? Što se treba? Kad imate priliku da takvi sam povrati. Uopće ovo dvoranu. Počeli smo raditi projekte. Za naš petrovič. Da, sad smo gotovi se raditi. Još ne znamo da li se raditi.